Danas smo okupili se u jednom od najtežih političkih tjedana za hrvatski narod u cjelini, posebno za Hrvate u Bosni i Hercegovini. I to je razlog ove tiskovne konferencije, na koju smo pozvali naše kolege iz Hrvatske republikanske stranke iz Mostara, Slavena Raguža, predsjednika Hrvatskih republikanaca i ostatak ekipe, od kojih ćete moći čuti konkretnije s terena kako je političko stanje i kako je okružje danas u kojim će se ići na izbore po presuđenom neustavnom izbornom zakonu. Naime, ovu tiskovnu konferenciju smo zakazali danas jer ovaj tjedan, točnije u srijedu, Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine će raspisati izbore koji će se održati u prvom tjednu u listopadu. Činjenica da će doći do raspisivanja izbora po starom izbornom zakonu, kojeg je Ustavni sud Bosne i Hercegovine proglasio neustavnim, upravo zbog kršenja načela konstitutivnosti, dakle diskriminacije naroda, konkretno Hrvata, predstavlja golemi poraz hrvatske vanjske politike. Naime, već godinama, a posebno intenzivno zadnjih godinu dana, predsjednik vlade Plenković je često i osobno dolazeći među Hrvate u Bosnu i Hercegovinu uvjeravao ih kako će u suradnji sa našim partnerima iz Evropske unije i sa Sjedinjenim Američkim Državama jamačno doći do promjene izbornog zakona koji će jamčiti po dejtonskim načelima i presudi Ustavnog suda BiH da će Hrvati sami moći odabrati svoje političke predstavnike. Vrijeme je prolazilo, mi smo bučno upozoravali kako u Hrvatskom saboru, tako i ja osobno kao potpredsjednik saborskog odbora za Hrvate izvan Hrvatske, da bošnjačka strana koju predvodi Bakir Izetbegovića, gdje očito jasno u koordiniranom i sinkroniziranom bloku su djelovali i Izetbegovićeva stranka SDA, a i takozvane građanske stranke, da ne žele promjenu izbornog zakona, da u biti rade samo predstavu sa tim tobožnim pregovorima i da im jedini interes da vrijeme iscuri, da se dođe u ovu situaciju u kojoj jesmo u ovom tjednu, kada dolazi zakonski rok da Centralna izborna komisija raspiše izbore. Od službene hrvatske vlasti, predsjednika vlade i ministra vanjskih poslova imali smo sasvim suprotnu priču, a to je, ponavljam, u suradnji s našim partnerima, da će se taj diskriminirajući zakon promijeniti. On se nije promijenio. Ono što sam rekao bio u jednoj žustroj raspravi na saborskom odboru za Hrvate izvan Hrvatske, koja je bila tematska, ponovit ću i danas, tada sam izravno, nakon što je opet ispričao tu mantru, pozvao ministra vanjskih poslova da, ako se izborni zakon ne promijeni, da podnese ostavku. Dogodilo se što se dogodilo. Ja bih volio osobno da je bilo drugačije, da se izborni zakon promijenio, da su ti naši tobožnji partneri tu dali ruke. U stvari u kojoj Hrvatska ima je apsolutno moralno pravo. Jer ne tražimo za Hrvate u Bosni i Hercegovini ništa drugo što ne tražimo i za preostala dva naroda, samo da se primjenjuje Washingtonski i Daytonski mirovni sporazum i presude Ustavnog suda. Dakle, Hrvatska čak i moralna, ne volim petljati moral i politiku, ali ovdje apsolutno stojim iza toga da je i moralna pozicija naša u tim zahtjevima neupitna. Međutim, do toga nije došlo. Izbori će, dakle, preko sve biti raspisani, stanje na terenu je vrlo loše. Ono čemu sve to skupa vodi je da na jesen Bošnjaci izaberu ne samo člana predsjedništva, nego da uspiju popuniti trećinu Doma naroda, tako da de facto formiraju sve razine vlasti iznad kantona bez legitimnih predstavnika Hrvata. Što će imati dugoročne ekonomske, a onda i demografske, geostrateške i svake druge posljedice. Što smo mogli vidjeti u prošlosti.